Roberta Radović pridružila se timu Međimurske prirode 2020. godine, međutim rad i aktivnosti ustanove pratila je i prije niz godina kao novinarka Međimurskih novina. Sudjelovala je u aktivnostima kao što su hodnja uz Muru, povremeno je kao vanjski suradnik odradila neke manje ilustrativne projekte, a prvo novinarsko javljanje bilo je s trga Međimurske prirode i ono ima svoju priču. Za vrijeme kad sam radila kao vanjski suradnik za jednu kabelsku televiziju, prvi prilog, vjerovali ili ne, bio je javljanje i to uživo sa trga Međimurske prirode i na neki način zapravo je to otvorilo vrata za mnogo novih aktivnosti koje sam provodila prije nego što sam došla raditi u Međimursku prirodu. S obzirom da volim ilustrirati i crtati, povremeno sam radila neke manje projekte. Posebno me je veselilo raditi logotip, odnosno zaštitni znak Kockavicu, povodom godine Kockavice, i na neki način uvijek sam osjećala onak jednu dobru vibru prema tome što Međimurska priroda i tim radi, i na neki način ko da je sudbina odredila da će evo jednog dana biti sa mladom ekipom koja ti daje jedno novo nadahnuće i inspiraciju, da iz sebe izvučeš možda i neke stvari za koje misliš da više nemaš energije ili možda nemaš dovoljno znanja, ali ja sam takva osoba da volim učiti i volim da onda u suradnji sa ekipom Međimurske prirode, koji su svi vrlo marljivi i radišni, mogu te neke svoje ideje provesti. Bila sam također na jednom studijskom putovanju unutar projekta Tri rijeke, jedan cilj, gdje sam se upoznala s kolegicom Ivanom Rojko, i evo to prijateljstvo još zapravo od onih dana se danas pretvorilo u jednu krasnu poslovnu suradnju, naravno uz ostale djelatnike Međimurske prirode koje sam više ili manje u svom životu do tada poznavala. U Međimurskoj prirodi radiš kao suradnica za komunikaciju i promidžbu. Široka je to lepeza svakodnevnih digitalnih kontakata i susreta uživo, zar ne? Što znači biti suradnica za komunikaciju i promidžbu? To onako izgleda na početku dosta stručno i učeno, međutim to je jedan vrlo dinamičan posao koji od tebe zahtijeva da budeš stalno online, da pratiš vijesti, da imaš jednu zavidnu količinu opće kulture kako bi mogao sva ta znanja i vještine prenijeti u svoje svakodnevne radne obveze. Održavam suradnju sa medijima, i to prije svega i preko digitalnih platformi i naravno radom na terenu gdje bilježiš, fotografiraš ili radiš intervjue sa našim dionicima. Posebno me veseli kad mogu otići u prirodi s kolegama, kad radimo monitoring ili neka istraživanja, ili kad radimo intervjue sa istraživačima, prirodoslovcima i naravno sa samim našim kolegama. Tu zapravo moraš biti stalno dinamičan, moraš biti brz, jer danas publika očekuje brzu vijest i da ona na kvalitetan način dođe do naše publike. Također se veselim kad u centru Medvemi i Vodami, gdje također radim, organiziramo neke događaje, kao što je na primjer ove godine imali smo u ožujku gostovanje Zorana Vakule, meteorologa. Mnogi ne znaju da on, osim što predviđa vrijeme, isto tako i piše pjesme. Tako da nastojimo naš centar približiti ljudima ne samo kroz taj dio u postavu, nego i kroz događanja kao što su evo putopisne večeri, književne večeri ili možda fotografske izložbe, i da lokalnoj zajednici našu prirodnu baštinu približimo na najbolji mogući način i kroz takva događanja. Međimurska priroda puno ulaže u edukaciju svojih djelatnika. U kojima si sudjelovala? Veseli me što u Međimurskoj prirodi se puno ulaže u edukaciju i mogu reći s ponosom da sam evo već prve godine sudjelovala na edukaciji za turističkog vodiča Međimurske županije.
To mi je bilo jedno novo otkriće zbog toga jer sam se vratila u školske dane i neko gradivo za koje sam mislila da dovoljno dobro njime baratam, zapravo vidiš da neke detalje iz povijesti ili prirodne baštine našeg kraja uvijek je dobro obnoviti i takvi tečajevi su naravno jako dobro došli. Isto tako smo imali ove godine tečaj koji je bio posvećen determiniranju vrsta ptica, s obzirom da nisam biolog niti neke struke koja bi mi bila onako pomogla da sam u toj domeni stručnjak. Za mene kao novinarku to je bilo jedno posebno iskustvo što evo sada mogu prepoznati, mogu bez onako srama reći zasigurno jedno 30-ak vrste ptica, a isto tako možda i po glasanju, ne samo po tome kako ona izgleda. Također jedna od zanimljivih edukacija je bila edukacija kad smo zapravo savladavali vještine za upravljanje kajakom, odnosno kanuom. S obzirom da volim sport i rekreaciju, u tome sam se jako dobro snašla jer naravno kolege često puta rade monitoringe na rijeci, Muri ili Dravi, pa je svima skupa dobro imati ta znanja kako sigurno vršiti tu plovidbu. Isto tako, u samom centru Medvjemi vodami radim kao interpretator i završila sam tečaj za interpretatora prirodne baštine. Vodila nas je kvalitetna vanjska suradnica Ivana Zrilić, gdje smo zapravo dobili jako puno novih znanja o tome kako se približiti posjetiteljima, kako ih upoznati sa našom prirodom, kako bi svi skupa mogli onda u tom dijelu i zapravo uživati u svemu onome što nam naša priroda daje. Jedan od izričaja u kojima uživaš jesu ilustracije, što je nastalo za potrebe promoviranja međimurske prirode i centra Medvjemi vodami. Od uvijek sam voljela crtati, slikati, ilustrirati i naravno kad god imam vremena, onda je u blizini mojeg radnog stola ili olovka, bojice, flomasteri, a naravno u ovo moderno vrijeme tu su zapravo i računalne tehnike koje nam omogućavaju da evo pripremimo ovakve stvari kao što su promotivni blokovi, možda bilježnice, kalendari, logotipi. Evo, često puta ljudi me znaju pitati kako dođeš do ideje da nešto stvoriš ili osmisliš novi znak, novi logotip, novi slogan. Uvijek mi je konstruktivna i poticajna atmosfera kad si pustim neku kvalitetnu glazbu, neke instrumentale, volim klasiku, jazz i jednostavno misao pustiš da u toj jednoj glazbenoj tišini na miru si vizualiziraš prirodu koja te inspirira da nešto nacrtaš i onda to preneseš na papir. Naravno, ilustracije prilagodiš mediju, odnosno publici koja će imati taj finalni proizvod u rukama. Ako su u pitanju djeca, onda su uvijek ilustracije jednostavnije djeci i bojama prihvatljive. Ako su odrasli u pitanju, onda je jako dobro imati kvalitetne fotografije koje onda naprave naši suradnici ili mi sami, tako da ih možemo onda primijeniti na različite vrste propagandnih materijala. Tvoj horoskopski znak Rak donosi jednu osobinu, a to je društvenost. Tko su Robertini prijatelji i gdje se zabavlja? Volim prirodu i društvo. Već 30 godina sam članica planinarskog društva Ekstrem Čakovec i sa prijateljima planinarima često obilazimo mnoge destinacije ne samo u hrvatskim planinama nego i u susjednim zemljama. U planini pronalazim jednu, bi rekla, tišinu u prirodi gdje se onda stopiš sa pticama, sa drugim životinjama i to te inspirira i daje ti jednu energiju za sve radne obveze koje slijede u nadolazećem radnom tjednu. Prijatelji me također inspiriraju da svi zajedno u dobrom raspoloženju ponekad odemo i na koncerte, bilo da se to radi o nekakvim rock stvarima ili jazz koncertima, i vjerujem da zapravo imati dobrog prijatelja, dobru ekipu, dobro jedno poslovno okruženje i ti onako pomaže da možeš sve nekakve brige i nedaće u svakodnevnom životu koje te mogu snaći onda jednostavnije i lakše možeš provesti.